Evo, mi smo se okupili danas nakon mjesec dana, odnosno mjesec dana i još jedan dan. Nakon 31 dan, znači javno izlaganje su imali 17.3.2003. godine, koje je održano u ovoj dvorani, gdje je bilo nazočno negdje oko 30-ak naših građana koji su popratili mediji. Na izlaganje ovog detaljnog plana koje je prezentirao gospodin Boro Puljić i Marija Rakić, bio je nazočan naš gradonačelnik grada Širokog Brijega, predstavnik Ministarstva prostornog uređenja i zaštite okoliša županije Zapadno-Hercegovačke, nekoliko gradskih vijećnika, predstavnik pravosuđa, nekoliko arhitekata i građevinaca, kao i drugih građana različitih struka koji u odnosu na građevince i arhitekte i već spomene ljude nisu ni malo manje važni. Znači da se neko tome misli da ističe građevince i arhitekte. Ovo drugo javno izlaganje održava se iz razloga jer se radi o planu koji je od izuzetne važnosti za Široki Brijeg, gdje se kroz proceduru donošenja plana, a posebno kroz postupak uključivanja javnosti, želi doći do što kvalitetnijeg plana. U prošlom javnom izlaganju vodila se rasprava o predloženim sadržajima u predmetnom prostoru, kao što je klub hrvatskih branitelja, kao što je trg, škola, sportska dvorana, vijećnica, objekt pravosuđa, sadržaja u novim magazinu, parkovnoj površini i vrijednim stablima, prometnicama te u podzemnim garažama i parking mjestima, kao i uređenje ovog prostora u kontekstu cjelokupnog uređenja grada. Mišljenja sam da je prethodna rasprava bila jako konstruktivna, da je izrađivač plana detaljno pratio cjelokupnu raspravu, da je plan dodatno analizirao. Evo, ovom prilikom dajem riječ gospodinu Boru Puljiću da nas izvijesti o novim okolnostima kojih je bilo i da vidimo šta je bio produkt te prethodne rasprave. Hvala vam lijepa i dobro došli na ovu prezentaciju plana. Hvala lijepa, vas sve pozdravljam i samo da kažem da odnosno na prošli put po našem prijedlogu mi ništa nismo izmijenili, izuzetno smo izmijenili sve ono što ste vi sugerirali da se tu ovaj stavi. A to je ovaj, prije svega, znači ovaj klub branitelja dole je ovaj, napisan pravilno kako treba, zamijenjene su pozicije županijskog suda i vijećnice i ono što smo još uradili, a prošli put je problematizirano nekoliko puta, to je pitanje garaže. Znači mi smo sada napravili garažu koja se može izvoditi kako bi se izvodio i realizirao ovaj regulacijski plan u tri neke faze. Prva faza je kad se bude pravila sportska dvorana i sportske dvorane, kad se bude ovo radilo, onda imamo tu ovaj podzemni dio u funkciji suda, znači sud će imati svoju garažu, neovisno svi ostali, gdje će imati mjesto i za parkiranje, i za dovođenje zatvorenika, optuženika i tako dalje, i garažu u funkciji županijske zgrade. I a kad se bude pravio trg, ako se bude tako pomirenje, treća faza je znači izgradnja garaže ispod trga u jednom nivou, sad smo mi napisali, i evo kao što vidite to je ukupno sve 209 parking mjesta i to nije malo za ovaj prostor. Znači 209 parking mjesta, ali u podzemnim mjestima, plus imamo ova na parteru parking mjesta. I mislim kad sve ovo saberemo da je to ona neka mjera optimalna i da smo mi ovdje zadovoljili to da imamo parkiranje zadovoljeno i da se ono razvaja od prometnih površina za pješake, što nam je veoma važno, što nam je stalo, jer se radi o pješačkom trgu. Znači, mi smo ugradili sve ono što ste vi prošli put rekli, garaža je fazna, razdvojena može biti i za sportsku dvoranu, to je za školu, za sud i za paničku zgradu i plus ova javna garaža
kako ćete vi to raditi, kako ćete raditi javno, privatno, partnerstvo, nepartnerstvo, investitor i tako dalje, to će biti ili poslije. U svakom slučaju mi ćemo kroz tekstualni dio ovog plana otvoriti mogućnost da se neki elementi plana i izmjene, ali da to bude rezultat arhitektonskog rješenja, natječaja, da arhitekti ovo uzmu, ne bi mi htjeli ovim našim planom, kako bi rekao, svezati ruke, da i oni daju dio svog doprinosa, jer će i ti brojiti opet biti nekoj raspravi ili nekom usuglašavanju i tako dalje. Znači mi ćemo kroz one elemente i uvjete u tekstualnom dijelu dati mogućnost da se opet ovo sve što mislim uradili na arhitektonskom nivou, na nivou jedinog arhitektonskog rješenja prispita, pa eventualno ako treba promijeni, bez promjene plana, ako tako bude opredjeljenje općine. Evo toliko ja, pa sad koji vam raspolaganje. Evo znači, ovo drugi put radimo ovo javno izlaganje, opet ću ponoviti na običana, opet će po složenosti i jako važno, bitno govor za prostore za široki gdje ona se dva puta radi, ja ću već samo u proceduralnom smislu, prije nego se vi svi uključite u ovu raspravu, da nakon ovog izlaganja, znači i dostavljanje pred nacrta, odnosno nacrta plana, prijedloga plana od strane Eko plana, da će mi kao služba za prostorno uređenje i zaštitu okoliša kao nositelj pripreme ovog plana isti dostaviti gradonačelniku koji će uputiti ili neće uputiti takav prijedlog prema gradskom vijeću, da je stvar gradskog vijećnika, da li će tako nešto usvojiti ili neće usvojiti. Znači u ovom proceduralnom smislu smo mi to odradili sukladno zakonu i malo više uključivanje javnosti zbog bitnosti ovog projekta, nego je ona sama propisana. Ja ću ovdje još nešto reći od zadnjeg izlaganja do danas, šta je to prema službi, šta je to ljude interesiralo i koji su nama u službu dolazili. Znači, radi se o dvije stvari. Znači, jako je puno razgovarano oko podzemnih garaža i parkinga i jako je puno razgovarano o infrastrukturnim objektima kao što su trafostanice i tako dalje. Posebno su se ljudi interesirali oko parking mjesta. Evo sad sam ja čuo prvi put da ih ima 209, to je dimenzionalno jako dobro. Profesor Boro Puljić je u svom izlaganju rekao da neće biti, znači, ovim prijedlogom ovo sve zakovano, da tako kažem, nego da se to za arhitektonski natječaj moći dati slobode arhitektima, što je jako dobro. Vi slobodno, znači, koji ste ovdje, imate pravo pita što god želite i ne može biti pitanja koja su zastarjela, koja nisu, tako da, evo, vi izvolite slobodno, evo, nema nas puno, kamera je tu, izvolite. Mogu li ja kad nema tko, znači, htio bih samo još pitati, malo prije ste naveli vezano za promjenu zgrade suda i općine. Je li to znači vijećnice? Znači neće sad biti zgrada suda uz školu? Da, to je bilo i vaše zadnje pitanje, znači na prošlom javnom izlaganju na kojem je također dato odgovor i to ima sad jedno poboljšanje na tu temu. Znači ne samo od vas, nego i na prijedlog naše službe za prostor uređenje i zaštitu okoliša, također u suradnji sa izrađivačem plana je to malo maksimalno dislocirano, znači od škole. Znači sad je i ulaz u sud i zgrada suda okrenuta više tamo prema ovoj trgovini i tamo postojećem objektu, znači zamijenili smo sud i ovu županijsku vijećnicu. Sad je sud tamo, a vijećnica je na ovoj strani, ja. prema školu. Tako da je to ipak malo razvano. Još recite mi, rekli ste oko 250 parking mjesta da će biti, hoće li to biti podzemne garaže ili nadzemne? 209 podzemni parking mjesta, 209 podzemni, i sad evo nema ovaj list, pa ne mogu točno reći, ali ima sigurno 50-ak i nadzemni. Ono okolo, van ovih pješačkih površina.
tako da ti 250, ja mislim da je to sasvim zadovoljavajuće za potrebe tih sadržaja koje mi ovdje imamo. Zvolite. Da, je čovječ predstavnik firme Lukas Terminarić koji je vlasnik predstavnik Bogu na Lede. Postoji neka potreba na šest strane za trafostanicom koja je bila niže smisla na ime i proizvodom Bogu na Leda i gradske poštovske dvorane. S obzirom na kapacitete naše proizvodne Bogu na stroji vlasnosti. Evo, hvala vam na pitanju. U prijedlogu ovoga plana, ne znam imate tu infrastrukturu. Infrastruktura je urađena. Svakako su urađene, znači te stanice koje su potrebite za ovo područje, njih ima, ja mislim, tri. Ja sam mogu reći, ja imam jednu mogu za vas, znači mi smo infrastrukturu i u stvari energetiku odradili. Ja bih vas molio da mogu spremite neko pismo sa jednom rečenicom koje su vaše energetske potrebe, da mi još jednom provjerimo je li kapacitet trafostanice koju smo mi predvijeli zadovoljavajući. Znači, mi mislimo da jeste to se predvijelo, ali da još jednom provjerimo, vi samo napišite općini i mi ćemo to uraditi, mi nikakav problem ne znam. Provjerimo tamo onaj kapacitet trafostanice. Ako još ima netko nešto izvoliti. Ako nema. Ništa, evo, mi ćemo u javno izlaganje drugo koje ja ipak mislim da ga treba održati. Bez obzira što je ono kratko bilo i što je puno manja zainteresiranost u odnosu na prošli put, mi je svakako trebalo održati. Ja se ovom prilikom zahvaljujem vama izrađivačima plana, zahvaljujem se vama što ste nas nazočili ovdje i kao što sam rekao u svom uvodu, mi ćemo dalje voditi znači, zakon propisanu proceduru kao služba za prostor uređenje zaštite okoliša grada kao nositelj pripreme plana. Mi kad dobijemo prijedlog plana od izrađivača plana skupa sa odlukom, mi ćemo to uputiti našem gradonačelniku kao prijedlog plana koji bi on trebao dalje uputiti prema gradskom vijeću na donošenje i provođenje ovog detaljnog plana. Ja vam se zahvaljujem, hvala vam lijepa što ste došli, to je sve što tiče ovog plana u postupnom smislu, što možemo mi kao služba uraditi. Da li se taj plan usvojiti na vijeću ili neće, to je stvar gradskih vijeća. Hvala vam lijepa.